Dame i gospodo, poštovani posjetitelji, dragi naši Duvnjaci, dobra vam večer i dobrodošli na prvi glas Duvna 2012. godine. Možemo slobodno reći da se tradicija vratila u naš grad, jer se evo već drugu godinu za redom sastajemo na ovoj manifestaciji. Ove godine je natjecanje podijeljeno u dvije večeri, tako da će, nadamo se, svi posjetitelji doći na svoje. To jest da će svi oni koji žele moći uživati u pjevanju lakih nota. Večeras će odluku o pobjedniku donijeti žiri, koji će ovo sve pratiti svojim budnim okom i uhom, a to su cijenjena gospoda u sastavu: Ivica Radoš, Luka Krstanović, Zrinka Lukač, Željko Bebek i Vanja Gavra. Pozdravimo ih jednim velikim pljeskom. Veliki je tebe večeras na njihovim leđima. O sutrašnjem pobjedniku odlučivat ćete i vi, draga i cijenjena publiko. Kao što vidite, scena je ove godine puno bogatija i otmjenija. U pozadini vidite sliku našeg Tomislavgrada, tipična i prepoznatljiva razglednica. Autori ove fotografije su nastavnik likovne kulture gospodin Enes Ređepagić-Hek, koji je naslikao ovaj prekrasni motiv ulice našega grada, kojeg svi Duvnjaci prepoznaju i pamte gdje god da se nalaze. U pozadini slike vidite sunce, isto našeg istaknutog slikara Virgilija Nevjestića, a ptice koje vidite naslikao je naš možebitni budući veliki akademski slikar i član udruge Davor Đikić, koji je ujedno i napravio fotomontažu ove tri slike. Pozdravite ih slobodno jednim velikim pljeskom. Simbolika ove slike su Duvnjaci koji idu ulicom ususret zalasku sunca, praćeni pjesmom raspjevanih slavuja, kao što će to i večeras biti slučaj uz pjesmu sada već naših pomalo nestrpljivih 22 slavuja, pa ih pozdravimo, molim vas, jednim velikim gromoglasnim pljeskom. Večeras će nam se predstaviti ovi slavuji: Ljubica Miškić, Franjka Krišto, Ante Krišto, Sofija Dodik, Ivan Landeka, Kristina Skočebušić, Marija Krišto, Ružica Perić, Ana Bagarić, Martina Perić, Hamid Đugum, Jasmin Numić, Ivan Mladina, Mio Križanac, Selver Fadžan, Ante Čavarušić, Marijana Marinčić. Sad ćete molit malo pričak. Ana Marija Čavar, Igor Krstanović, Antonio Matešković, Marijan Krišto i Dino Numić. Molim jedan opet veliki pljesak za sve njih. Naravno da to sve dobro zvuči, povrnući se i naš bend koji će pratiti sve naše pjevače na svojim instrumentima. To su dečki iz benda Afrodita. Molim vas, pozdravite i njih jednim velikim pljeskom. Dečki, izvolite. Nakon ovog poduljeg uvoda, ne preostaje nam ništa drugo doli predstavljanje naših natjecatelja i uživanje u pjesmi. Prva koja će večeras probiti led je Ljubica Miškić. Pjeva od malih nogu, nastupala na dječjem festivalu, pjevala u crkvenom zboru, u frami s kojom je snimila Nosač zvuka. Nastupala i na karaokama gdje je više puta i pobjedila. Večeras će nam se otpjevati Da će nam Bog od Nine Badrić. Nakon Ljubice čućemo Franjku Krišto. Sjećate se sigurno nje od prošle godine, bila je pobjednica po odluci naših natjecatelja. Danas će nam se predstaviti pjesmom Molitva za tebe od Zorice Končar. Pozdravimo ih. Uživajte u pjesmi. Thank you.
Krišto, prošlogodišnji natjecatelj, miljenik publike, pogotovo ženskog dijela, četverostruki pobjednik na karaokama, više puta kao gost pjevao s grupom Džmar. Večeras će otpjevati pjesmu Milena, novih fosila. Nakon Ante dolazi nam Sofija Dodik. Ona nema značajnije nastupe u svojoj glazbenoj karijeri, što ne znači da nije pjevački slavuj. Pjevala u malom zboru i voli pjevanje i zbog toga se i prijavila na natjecanje. Večeras će otpjevati veliki prošlogodišnji hit Bižuterija Jelene Rozga. Pozdravimo ih! Svakog dana putuje
Prošlogodišnji najmlađi natjecatelj. Odnedavno ima svoj bend Alcatraz, voli pjevanje, želi se ozbiljnije baviti glazbom i nada se da će njegov bend ostvariti neke zapaženije glazbene nastupe. A večeras će nam se predstaviti pjesmom Ukrašuti snove crvene jabuke. Nakon Ivana čućemo Kristinu Skočebušić. Zvoni li vam ovo ime ušima? To je naša prošlogodišnja pobjednica. Pitali smo je što se promijenilo u njezinom životu od prošle godine. Kaže puno toga. Prepoznaju je svi na ulici ovog našeg velikoga grada. Pa kažem čestitamo na tom. Postala je prateći vokal grupe Afrodita. Večeras će se predstaviti pjesmom Rolling in the Deep pjevačice Adele. Pozdravimo ih velikim pljeskom. Tvojih komina voda vjetrova.
bitke sad ti da me pobjediš. Mnoge sam ušao, dobio bitke sad ti da me pobjediš. Hvala. Živi. Podržite naše kandidate, njima tamo uopće nije zgodno. Vi ste tu lijepo smješteni, fino sjedite, udobno vam je. Oni se tamo znoje, nervoza ih hvata polako, još nisu izišli, a ko zna što ih ovdje sve čeka. Pa molimo vas, malo se nasmiješite kad iziđu, podržite ih pljeskom i tijekom pjesme. Samo da znate, naši izvođači vas vide i vide i nas. U svom green roomu imaju televiziju, imaju kamere. Modernizirali smo se mi ove godine.
Ponovo Krište, ja ne znam šta je ovo večeras. Ilija, kao da si privatizirao ovo, ja meni se to tako čini. Marija Krišto svira gitaru, pjevala u zboru, vodi glazbenu sekciju u Frami. Večeras će se predstaviti pjesmom Dio tebe, grupe Nola. Nakon Marije nastupit će Ružica Perić, prošlogodišnja sudionica, višestruka pobjednica na dječjem festivalu. Nastupala na glazbenim događajima i festivalima u Livnu, Kupresu, Mostaru i Sarajevu, na kojima je više puta i odnijela pobjedu. Sada pjeva u Frami, a večeras će nam se predstaviti pjesmom Ima jedan svijet grupe Stijene. Pozdravite ih velikim pjesmom. Thank you.
Marić nastupala 4 puta na prvom glasu u Bukovici, oni u svojoj školi imaju prvi glas, 2 puta pobjednica, 1 puta dječjem festivalu u Tomislavgradu, zapaženi mnogobrojni nastupi s folklornim društvom Framio Čujić Bukovica. Na međunarodnoj smotri folklora u Drvaru izvela je izvornu hrvatsku pjesmu Lijepa Pava u Kovinju spava, kojom je pobrala velike pohvale i kritike publike. Večera će nam se predstaviti pjesmom Aleluja Aleksandre Bork. Možda će vam se ova najava činiti kao deja vu. Sada nastupa Martina Perić, prošlogodišnja sudionica. Isto tako višestruka pobjednica na dječjem festivalu. Isto je nastupala na glazbenim dječjim festivalima i u Livnu, i u Kupresu, i Mostaru, i Sarajevu, na kojima je isto tako više puta odnijela i pobjedu. Pretpostavljate, dakle, to je sestra mlađa od naše Ružice. Danas pjeva u crkvenom zboru, a večeras ćemo je čuti u pjesmi Someone Like You od Adele. Pozdravimo im pjesmu. Hallelujah.
sometimes it hurts instead. Yeah, yeah. E, sad slijedi malo zabavniji ton za one narodnjačke duše. Pjeva kad god za to ima priliku. Voli pjevanje i to je njegov motiv za prijavu. Društvo, zabava i dobra ekipa. Večera se predstavlja s pjesmom Skitnica, a izvodi Hamid Džugu. A nakon Hamida na scenu stupa nitko drugi doli Jasmin Numić. Ikona ovog natjecanja. Nastupao je na prvom glasu Dubna kao najmlađi član davne 1970 i neke. Neki od nas se tada nismo ni rodili. Prošle godine, ako se sjećate, vi koji ste tada bili, je digao na noge cijelu dvoranu, pobrao sve simpatije i publike, i žirija, i natjecatelja naravno. Večeras će nam otpivati poznatu sevdalinku Moj Dilbere. Pozdravimo ih jednim velikim pjesmom. Dobro večer, želim. Jeste mi dobro? Ja sam super. Hvala vam što ste došli. Može sad. Ne ide, da mi ne ide. A kad me bude rubovi, pijano da vodili, pred tom kućom opet staću i sve glasa zapjevaću. Neka vode me na sud i kažu da sam tu. Čekajte me, ja nema gdje. Ovo je moja kuća, živio sam tu. Ono je moja draga, volio sam nju. Ono je čovjek neki što mi uzene sve. Skinice, čekajte me, ja nema gdje. A gdje je ta podrška, majka mi zdala i babnoga. Neka vode me na sud i kažu da sam lud. Ovo je moja kuća, živio sam tu. Ono je moja draga, volio sam nju. Ono je čovjek neki što mi uzene sve. Skinite, čekajte me, ja nemam te. Ovo je moja kuća, živio sam tu. Čekajte me, ja nemam gdje. Skidnice, čekajte me, ja nemam gdje. Ah.
Glasu Duna pjevali su nekada i njegov otac i stričen. Isto tako zabilježili značajni rezultat. Mio će nam se večeras predstaviti pjesmom Miris Ljiljana Halida Bešlića. Pozdravimo ih!
neću strana. Sve sam ti dao i prosjak prosto, ti danas bez nadanja. Sve sam ti dao i prosjak prosto, ti danas bez nadanja. Večeras pjeva Korak iza oblaka. Nakon Selvera na scenu stupa Ante Čavanušić. Nastupao i osvojio prvo mjesto na dječjem festivalu Tomislavgradu 2008. godine. Prošle godine pjevao na humanitarnom koncertu za obnovu rodilišta Limenske bolnice. Pjevao u zboru, a večeras će otpjevati pjesmu Jedina od Utoša Trojeskog. Inače, jako sliči fizički, dakle nemojte se zbuniti. Pozdravite ih. Yeah.
Yeah.
Marijana Maričić pjevala u malom zboru, sad pjeva u Frami, nastupala s Framom na raznim koncertima. Voli pjevanje i druženje, na natjecanju se prijavila, odnosno sestra je prijavila bez njenog znanja, a večeras će se predstaviti s pjesmom Right Here Waiting. Bože što mi ide ovaj engleski. Ilija, super ti ide taj engleski. Nakon nje na scenu stupa Ana Marija Čavar. Pjevala na dječjem festivalu, još uvijek pjeva u Framu, pjeva u slobodno vrijeme. Na pitanje zašto se prijavila na natjecanje, rekla je da pobjedi strah. Večeras će odpjevati pjesmu Ima jedan svijet, grupe Stijen. Pozdravimo ih. Thank you.
Sljedeći natjecatelj, kako kaže, svira gitaru, pjevao po kafićima da bi zaradio džepara za studij. Pjevao više puta na karaokama, nekad davno pjevao u zboru, pjevao u frami, večeras će pjevati pjesmu Zdravka Čolića Ti si mi u krvi. Igor Krstanović. A nakon Igora dolazi nam Antonio Matešković. Nadam se da je prošao, sad smo ga tu negdje vidjeli. Prošlogodišnji natjecatelj također više puta pjevao na karaokama. Budući da je miljenik i publike i natjecatelja, to je bio i njegov motiv za prijavu, da privuče ostale da se prijave i zabave. Antonio će nas večeras zabaviti pjesom Jesi li sama večeras grupe Azra. Pozdravimo i njih. Yeah.
treći strofi. Hvala. Jesi li sama večeras, da li ti nedostajem večeras i da li ti je žao za recimo sam? Da li ti sjećanje luta, sve da mora i jutra da obali kad sam? Sobi gube primornost i bljede, da li zuriš u svoja vrata i čekaš na mene? Je li ti tijelo puno bola, da li te zebe okostava? Kaži dušo, jesi li sama ovu noć? Čujem da je svijet pozornice i da je svako ljubio po zlasnici, kao što te pesnik reče. Sudbina se poigrava, lijeniš ljubav s tobom, moj draga, sve na prva, naš susret. Zavolio se na prvi pogled, ti si znala svoj put, rijeke drugi će zvijeti što želiš, ko bi reći. A onda, scena druga, izgledala si promjena, igrala čudno, a da nikada saznam zašto dušo. Hladila si kad si rekla da me voliš, a nisam razloga da ti ne vjerujem, jer to je to. No, ja ću rade živjeti bez tebe, nego i slušati te lažno. Sad, scena je ovamo. Ja stojim sam za przinu svuda oko sebe. Ti se vjeruj više nećeš ostvariti. Ja znam da je vrijeme i da se zavisno spušta. Tijelo puno bola, da li te sebe okostila? Kaži dušo, jesi li sama ovu noć? Hvala vam. Prijavio se da se zabavi, pjeva na karaokama i po kući zabavlja ukućane, a večeras nas zabavlja pjesmu. Ja ne znam da je bio u Beogradu, ali pjeva Beograđanku pod Halida Bešlića. I na samom kraju, kako kažu na starom hrvatskom, cukakom colec, dakle, predstavit će nam se Dido Numić, koji voli pjevati, voli se družiti s ekipom. Na pitanje zašto se prijavio, kaže, želi naslijediti oca. No međutim, kaže, ne slaže se s njim što se tiče glazbenog izražaja. Dido je više okrenut rock glazbi, pa će nam se i večeras predstaviti rock pjesmom Motori divljih jabuka. Pozdravimo ih velikim pjesmom. Dobra večer svima. Thank you.
Molim svoj grad, svoj Dobislav,